moramo i želimo obavijestiti javnost o događajima koji su vezani za sustav socijalne skrbi. Nažalost, opet sa žaljenjem moram istaknuti da smo jutros imali jedan, ja ću ga nazvati prema sadašnjim podacima, incident u Centru za socijalnu skrb u Ivanić Gradu, gdje je nezadovoljni korisnik počinio određen napad koji je imao za smisao napad na socijalne radnike. Na sreću, koliko imam informacija, trudom zaštitara, odnosno zaštitarke, taj napad je spriječen i nije se dogodio. Međutim, ono što upućuje ovako ponašanje je to da imamo posljednjih nekoliko dana u sustavu socijalne skrbi izrazito visoke društvene tenzije. Ja kao resorni ministar moram upozoriti na to i moram apelirati na cijelu javnost, posebno na one koji možda imaju određene nezadovoljstva prema sustavu socijalne skrbi, da zaista svi zajedno smirimo tenzije, da zaista svi zajedno pokušamo se suzdržati od neprimjerenih što komentara, od neprimjerenog djelovanja ili od neprimjerenog društvenog utjecaja koji nosimo svi zajedno. Danima ćemo imati čitav niz sastanaka sa svim akterima koji su vezani za sustav socijalne skrbi. Od Hrvatske udruge socijalnih radnika, Hrvatske komore socijalnih radnika, dijela akademske zajednice, radnih skupina koje su vezane za izradu zakonodavnih rješenja. U proteklim danima smo također sa dijelom aktera iz domene socijalne skrbi imali sastanke i ono što želim poručiti je da sustav da bi reorganizirali, da bi ga učinili boljim i da bi napravili tu točku preokreta u kvalitetni sustav u budućnosti, moramo svi aktivno sudjelovati u tome. Svi akteri na ovom području moraju biti aktivno uključeni kako bismo prožedno morali napomenuti, neovisno o kojoj mjeri se radi, o čemu se radi. Dakle, fizički napad, fizički nasrtaj i pokušaj rješavanja silom problema niti u jednom društvu nisu nešto što možemo prihvatiti i to je nešto što moramo najoštrije osuditi i ja ću to isto sada učiniti. Dakle, ne možemo niti jedan društveni izazov i problem riješiti silom, hajkom. Danas sam komunicirao sa predsjednikom Hrvatske komore socijalnih radnika i ono što je obećanje zbog nekih objektivnih okolnosti je da ćemo početkom sljedećeg tjedna imati gotov nadzor će biti isporučen ministarstvu, te nakon toga ćemo znati u kojem smjeru dalje će ići eventualna penalizacija, odnosno znati ćemo što se točno sa stručne strane dogodilo u samom slučaju. Isto očekujem,